Hoće li to naići na otpor MOL-a? Mislim, znamo da su oni ipak većinski vlasnik u INA-i. Či krizni tim će predložiti vladi Republike Hrvatske da se sve one količine plina koje se proizvedu u Hrvatskoj moraju prodavati hrvatskim gospodarskim subjektima po cijeni koja će biti primjerena. Prema tome, naravno, može se to nekome ne sviđati, ali mi na prvo mjesto stavljamo naše građane, naše gospodarstvo, naše institucije, škole, vrtiće, bolnice. Prema tome, to je smjer u kojem idemo od sljedećeg tjedna. A kako ćete to provesti? Kažem vam, preko kriznog tima. Krizni tim će predložiti vladi Republike Hrvatske da takvu odluku donese na sljedećoj sjednici vlade. Odluka kroz izmjenu zakona, neku uredbu? Ne, krizni tim može jednostavno predložiti, zakona. To je krizni tim za sigurnost opskrbe plinom, s obzirom na ogromne poremećaje na tržištu plina, ali budimo realni, s obzirom na ovu tešku situaciju krize energetske, to je nešto što krizni tim može napraviti i tako ćemo to raditi. Hoće li se tu vlada u stvari pozvati na zakon o energiji koji omogućava u izvanrednim mjerama zabranu izvanrednih? Rekao sam kakva je ovo, da tako kažem, tehnika. Krizni tim predlaže vladi, vlada će donijeti odluku. Znači, krizni tim će predložiti koji model, da li je to zakon, da li je to ovo što govori Ne javno, postoji u zakonu po članku 26. mogućnost da se zabrani privremeno izvoz bilo kojeg energenta. Mi ćemo predložiti da se hrvatski plin prodaje hrvatskim poduzećima i hrvatskim građanima i to je ono što će se dogoditi sljedeći tjedan. Dobro, ali nejasno je ostalo. Očekujete opore MOL-a? Kažem, znači, krizni tim ima ovlasti to predložiti i to će usvojiti, odluku će donijeti vlada Republike Hrvatske. Vlada će to odlučiti da je tako. I nema nikako, kao što je krizni tim donio odluku, odnosno predložio vladi Republike Hrvatske da odredi HEP, da HEP zapuni podzemno skladište plina i onda je vlada Republike Hrvatske dala državno jamstvo HEP-u za 400 milijuna kuna, kako se 400 milijuna eura, kako bi se punilo skladište Okolija, tako će krizni tim predložiti ovo i vlada će donijeti takvu odluku. Samo što se tiče, dakle, uprave, Mađari nemaju pravo na otpremnine, ne primaju naknade, naši sve to imaju. Na koji način će sad, kad ćete ih maknuti, i to biti regulirano, hoće li oni dobiti otpremninu? Vlada je na zatvorenom dijelu sjednice predložila nadzornom odboru razrješenje hrvatskih članova uprave INA. Otpremnine? Oni imaju regulirane ugovore sa INA-om, to je sfera poslovne tajne. Ja se nadam da se nećete na mene naljutiti, to je nešto što ja osobno ne mogu iznijeti, a morate pitati njih. Možda sam nešto propustila, ali mogu li biti smijenjeni hrvatski članovi uprave INA-e bez suglasnosti MOL-a? Moraju svi zajedno dići ruke za tu smjenu, međutim, jučer sam komunicirao nakon sastanka s predstavnicima MOL-a da mi očekujemo promjenu svih članova uprave. Kao mađarska strana je shvatila poruku premijera Plenkovića da uprava INA-e kao kolektivno tijelo ne uživa povjerenje više, prema tome očekujemo da cijela uprava ode i vjerujem da će to ići u tom smislu. Ogromna je ovo reputacijska šteta za INA-u, ne samo za INA-u, nego i za cijelu MOL grupu i mislim da će se stvari razvijati u tom smjeru. Kako su vam iz MOL-a reagirali jučer na sastanku kada ste rekli da će se ići u smjeru odluke da hrvatski plin ostaje u Hrvatskoj? Pa ne bih sad te detalje sa sastanka iznosio, međutim, rekao sam također jučer, mi moramo prvenstveno misliti na naše ljude, na poduzeća, na javne institucije, prema tome to je ono što je na prvom mjestu i to je ono što će biti na prvom mjestu, nevezano na to kako se neko osjeća na naš prijedlog. Dobro, bivši ministar gospodarstva je tumačio da nema hrvatskog plina, hrvatske plaže, hrvatske nafte. Kada je to gospodin Vanđelić, bivši šef uprave, odnosno nadzornog odbora INA-e, predlagao da hrvatski plin ostaje u Hrvatskoj. Tu se dogodila neka promjena u vladi. Moram priznati da nisam vidio niti izjavu bivšeg predsjednika nadzornog odbora, a niti izjavu bivšeg ministra Ćorića, pa onda to ćete morati pitati njih. Dok se samo kratko vezano za plin. Dakle, prošli tjedan razgovarali smo već o tome i bila je informacija da je od 50 do 70 tisuća građana u problemu zbog svojih sekundarnih distributera, odnosno da bi se trebali vratiti onom osnovnom distributeru. Hoće li vlada i što učiniti u tom pogledu? Upravo zahvaljujući tome što će vlada reagirati, svi će imati plin do 1.4. na ovoj istoj razini kao što je to bila i prije. Međutim, drago mi je da ste postavili to pitanje, jer važno je pustiti prave informacije u javnost. Imate distributere plina i oni imaju
nekakve gubitke u tom sustavu. Svi su oni godinu dana i više znali da će sami trebati pokrivati te gubitke. I šta su oni napravili? Ništa. Znači, bila je situacija kad je cijena plina bila daleko ispod ovih sada iznimno visokih razina na tržištu. Znači, mogli su na vrijeme kupiti plin, uopće ne bi, da pokriju svoje gubitke, uopće ne bi razgovarali o ovoj temi. Druga stvar je, imate distributera plina koji imaju jako male gubitke u distribucijskoj mreži, a imate oni koji imaju jako velike. Zašto? Zato što je neko investirao, radio kako treba, netko opet nije radio ništa. Jer puno je lakše ne raditi ništa i onda doći reći u problemu smo, pomozite, spašavajte. Mislim da posebno u kriznim vremenima svi trebaju preuzimati odgovornost i da se svi moraju odgovorno ponašati. Kogod vodi neko poduzeće, to je ono što od njih očekujemo. Međutim, da se ne bi dogodila ta situacija, da ne bi oni to prebacili onda na krajnje korisnike, mi ćemo dio ovog plina koji INA proizvodi usmjeriti prema tim distributerima kako bi se pokrili gubici i kako ne bi došlo do skoka cijene. Ovdje govorite upravo o onom što ste jučer rekli upravo, o hrvatskim količinama. Tako je, o hrvatskim količinama plina, odnosno plinu proizvedenom u Republici Hrvatskoj.